U ovom videu vam poklanjam knjigu Microsoft Word. Link za skinuti tu knjigu naći ćete u opisu ispod videa. Predbilježite se na ovaj YouTube kanal Ivica Cartello kako bi primali obavijesti o sljedećim knjigama na vrijeme. Ovo okruženje je idealno za učenje. Gore video, dolje komentari, pitanja, odgovori, kao u pravom razredu.